Poštovani slušatelji, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Izvorna mi pjesma Najmilija. Nakon što smo prošlog tjedna imali gosta čak iz Lukavca kod Tuzli, vrijeme je da se danas u ovom novom izdanju emisije vratimo na domaći teren. A kad pričamo o domaćem terenu, onda smo na domaćem terenu u Šeheru. I gost nam je Drago Budimir, poznatiji kao Kuzman, član izvorne skupine Kumovi Šjerci. Drago, dobar ti dan. Dobar dan, ja pozdravljam sve slušatelje radio postaje Žepče. Ugodno sam iznenađen. A puno zdravlja, sreće i veselja u duši mira želim svim slušateljima koji slušaju ovaj kanal 959. Evo, ovako odmah na početku da pričamo malo o Dragi Budimiru. Sami ste rekli kad kažete Drago Budimir da je puno takvih u Šeheru, jel? Drago Budimir za Šeher je širok pojam. Nas u Šeheru ima 8. Jedan nam je stradao za vrijeme rata, ne daj Bože nikom rata. A ja preporučam da sva djeca koja se od Budimira rode sljedeća, da to budu Drage. Pa da nas ima još više. Tako da, Drago Budimir je širok pojam, ali Kuzman kad kažete, to je direktno ciljeno na mene. Kako je nastao nadimak Kuzman? Nadimak Kuzman je preko 200 godina. I did i pradjed su bili Kuzmani. A to se ono kaže, oni Kuzmanovi, jel? Kuzmanovi, ovi Kuzmanovi oni. Koliko godina Drago ima Drago Kuzman? Drago Kuzman ima oko 60 godina. Oko 60. Znači, nećemo sad u detalje. Djed, nisam još pradjed, ali djed jesam i to debelo. Ali osjećate se puno mlađi, vjerujem. Šta ja znam, eto sad kako izgleda, kako, ali što se tiče duše, duša još mlada. Čime se bavite inače, pored što pjevate, pišete pjesme izvorne, što je vaše zanimanje, odakle nam dolazite, malo je par riječi još o sebi. Pa ja kad sam dobio poziv od vas, ja sam mislio da me neko zove da mu nešto popravim od struje, tako da se ja bavim isključivo strujom, ugodno sam iznenađen. Kad ste me pozvali da nešto ja kažem o izvornoj glazbi, a da ja nije nešto oko struje. A da nije nešto oko struje, da. Ja sam mislio da me ljudi zovu samo za struju. I tu ste jako poznati, kažu sve popravljate. Što god niko ne može popraviti, tu je Kuzman. Pa eto šta ja, tu smo, radimo. Ima još ovdje dosta dobrih momaka, Goran Šimić i ostali. Ovo je mala reklamca bila sam. Ja. A ja sam sa njima zajedno i ne žalim se, dobro mi je. Evo, vratimo se malo izvornoj glazbi, tim povodom danas jeste u studiju Radio Postaje Žepče, danas slušamo pjesme po vašem izboru, 5 pjesama koje ste vi pjevali sa svojom izvornom skupinom Kumovi Šerci i 5 pjesama od drugih izvođača. Krenimo odmah sa pjesmom broj 1, pjesma se zove Pjevaj kume, no prije toga samo da vas pitam s kime pjevate. Kumovi Šerci su 2008. godine započeli pjevanje. Pjevali smo mi malo to i prije, međutim, kad smo došli na Kajin Brijeg i počeli pjevati na razglas kod kuma Tomića, onda nam je Tome rekao, vi ste sljedeći koji će snimati. I on nas i uveo u ovo, mi smo bili, dođi popi po jednu, zapjeva i bježi kući. Međutim, Tomić nas je uzeo u ruke i mi smo od tad krenuli, a moj kum, prijatelj, rođak je Karlo Dropulja, zvani Cava, poznati kao vodoinstalater. Pa vi ste to, znači, voda i struja, sve zajedno, jel? Voda, i voda, struja i eto, tako. Još samo firmu zajedničku da napravite i bit će sve. Pa sad dvije firme lakše radimo. Dobro, evo poslušajmo pjesmu broj 1 po izboru našeg današnjeg gosta, Drage Budimira Kuzmana. Pjesma se zove Pjevaj kume i Kumovi Šerci. Žeci nek nas prepoznaju, pozdravi
Gost u studiju Radio Postaje Žepče u emisiji Izvorna mi pjesma najmilija je Drago Budimir, poznatiji kao Kuzman. Pričamo o izvornoj skupini Kumovi Šerci i pričamo generalno o izvornoj glazbi našeg područja. Evo, vi ste, dakle, prije 10 godina krenuli snimati CD-ove, jel tako? Što je bilo prije toga? Pa prije toga, malo prije sam rekao, išli smo na krštenja, zabave, ovako, i poznatije kod nas Pastrunci. Tu se najviše otvori srce i pjesma. A kad zapjevate na Pastruncima i onda pređete u krštenja i ostalo, onda već postajete neko u koga se već gleda šta će sljedeće biti. Vi ste, znači, krenuli tako i onda su vas ljudi počeli zvati da im pjevate, ali tako? Da im pjevamo, da im sviramo, da im svašta i tako, da je to krenulo što se tiče nas Kumova Šeraca. Dakle, vi ste s nekih 50 godina krenuli na estradu. Pa, što se tiče same estrade, mi ne... Nikad nije kasno. Nikad nije kasno, niti mi potenciramo to puno, jer kod nas je Svevišnji gore i gore su zvijezde, a mi smo ovdje na zemlji i mi trebamo čvrsto odat po zemlji i ne vikat, ne zvat, prozivat ljude, ovi su ovakvi, ovi su onakvi. Međutim, neko je manji glasovni mogućnosti, neko veći, to je Božje davanje i trebamo se toga držat i čuvat. Jeste li ikada razmišljali prije nekih 30 godina da ćete snimiti CD? Pa potencijalno onako i od mladih dana u nama je bila ta klica koja je i slušala Jantu, Bubalu i Begiće i ostalo. Međutim, za nas je to bilo prije ni nepojmljivo da ti sad ideš nešto snima, da ti sad ideš u neke nastupe ili šta ja znam, jer što se tiče kad dojdu baš lani u Šeher na Ilinu, 1000 ljudi gleda samo Baščovane ili Begiće i mi smo se samo njima divili. Kako oni, kako ovako, kako mogu, kako su spremni, pa im je svejedno na binama, na nastupima i tako da je. Međutim, to je sve stvar rutine. Ako si spreman, ako imaš volju, ako imaš cilj, to nije nemoguće svakom od nas. Mi smo u Papratnici gore pjevali. Neko je slavio 80. rođendan ili nešto, tako je nešto bilo. Stariji su ljudi i otpjevali smo mi jedan set pjesama, međutim, ovi iz publike su došli i pitali mogu li oni zapjevati pjesmu, dvije ili šta ja znam. I kad smo njih pustili, mi su vidjeli da ljudi fantastično pjevaju. Lijepo pjevaju. Ne snimili ništa, znači nisu do sad. Ali to se tako lijepo poklopi, lijepa glazba i ostalo. Zato ja pozivam sve ove momke koji znaju pjevat, koji imaju volje da pjevaju, da dođu, da snime jednu, dvije pjesme. Znači, ne mora to biti ni CD, ni ovaj, ni peti, ni deseti. To nije skupo. Ako treba neko sponzorstvo, uvijek ćemo naći tako, za tako nešto. Da bilo ko od ovih momaka, ako voli pjevat, ko može pjevat, naćemo mu i pjesmu koja odgovara za njega. Tako da nemojte se uopće stiditi ničega, nikoga, ni bojat. Dođite i riješite to. Evo, super, dakle, poziv za mlade pjevače. Nek se obrate Kuzmanu, a dalje će Kuzman sve riješiti. Je li tako? Tu smo ja, ima kum Tome moj, ima Mato Vidović, ima dosta, Igor Kontić. Naši dobri prijatelji, sve. Šargijaši i violine i sve. Vjerujem da ćemo im svi pomoći, da ćemo im svi pomoći, da oni krenu ne u izvorne vode, nego da im ostane zabilježeno kad budu djedovi, kad ih budu slušale njihove bake, žene, da im ostane to u sjećanju i kaže, evo i ja sam, vidite da sam ja bio nekad svojevremeno neko. Dobro, evo, poslušajmo pjesmu broj 2 po vašem izboru, pjesma se zove Oj Šargio, zašto ova pjesma? Oj Šargio, znači Šargija je prvi instrument na kojoj su izvornjaci uspjeli nešto snimiti, naše legendarne, jel, Begići. Sa Stanojom, kod Stanoje smo bili, od njega smo i kupili Šargiju dok je Stanoja bio živ. Oj Šargio namijenjena našoj i pjesmi i našoj glazbi prvoj.
Evo, slušamo dakle Kumove šerce i pjesmu Oj šargiju. Vi slušate emisiju Izvor nam je pjesma najmilija. Gost danas u studiju Radio Postaje Žepče, Drago Budimir, poznatiji kao Kuzman, član izvorne skupine Kumovi šerci. Vratimo se malo šeherskom kraju. Iz kojeg mjesta vi točno dolazite? Ja sam točno iz mjesta naseljenog Matina. Kućni broj mi je 19. Što reći o Matinoj kao mjestu gdje se slušala, pjevala izvorna glazba? Jedno od najljepših mjesta šeherskog kraja. Dobro za mene, svako kaže, gdje je rođen, tu mu je najljepše. Matina nije eksponirana u izvorne. Bilo je pjevača prije, Kukolji, na primjer, iz Gornje Matine, što su pjevali. Ma Jelka ovdje udata u Ljubinoj iz Matine, dobro žena pjevala.
ali da je neko snimao iz Matine nije. Pa sam onaj dao sebi za hrabrost da probamo makar i to selo da uvrstimo u izvorne. Na kartu izvorne glazbe. Kartu izvorne glazbe. Ja što se tiče šeherskog kraja. Šeherski kraj je, ja mislim, od ovih svi ostali mjesta možda najveći po izvornim skupinama koje su snimile na šeherskom kraju. Po mojoj statistici, 14 izvornih grupa je u šeherskom kraju. Koje su to sve skupine? Možete ovako dobrojati. Od poznatog Tirća i Grlića, jel, kad me ljudi pitaju, Glas šehera, to su snimili iz Bonjeva momci. I samo malo, ili Glas šira ili šehera? Glas je onda bilo šehera. Aha. Kad smo mi pošli snimati ovo u zadnje vrijeme, nismo mogli se na H prebaciti i ostalo je E2. Aha. Dva puta. Braća Kapulari, svi znamo. Novi zvuk, moj kum Tomić. Kumovi Šerci, to smo. Mi, Šerke, Mara i Jana. Uh-huh. Izvorna skupina žena koja dosta puta se vrtila na ovom radiju. Šerski odjeci. To je Ezgeta i Nešo iz Ljubatovića. Zvuk šera Niko Kožul ili i Mičko Kožul, tako je Mića. Šerski izvor moj kum Karlo Cava sa svojim prijateljem Šijom iz Bonjeva. Glas pira Mato Marinović sa Dujom je snimio. Ali zlatni momci Mato je snimao sa Čamom da. Iz Žepča ovdje. Zlatni kumov isto Mato je snimio sa Dujom. Bratske uspomene. Bratske uspomene su snimljene odmah poslije glasa Šera. Snimio je moj kum Karlo Cava i njegov brat Marko. Uh-huh. Glas tuđine, to je i moj kum Tomić. Prošle emisije govorio za tu grupu, on je snimio sa svojim kumom Dasom, što je u Švicarskoj. 14 grupa. Što reći, nego svaka čast. Tako? Pa, ja kažem to. Evo, nabrojali ste ove sve skupine sa šeherskog područja, osim jedne. Što je sa skupinom Šerac i Jerkan? A Šerac i Jerkan, pa kad kažemo o šeheru i njihovim prijašnjim vremenima, znači uvijek je se nosilo hladno oružje, tako i ova Ilija Grubješić je dobio ime Širac zato što je sa sobom uvijek nosio to hladno oružje, nož, jel, kako smo ga mi zvali prije. I kad su, pošto je Šer bio poznat i više nek Derventa i dole Ođak i ostali po tim namjerama, Ilija Grubješić je dobio ime Šerac i ostao ime kao Šerac. A je li Šehera on nikad vidio? U Šeru je pjevao više puta. Aha. Poslije rata je čak jednu svadbu pjevao kod Petra Lončara, on i Jerkan, što nas je zadivilo. I čudno je ovako da čovjek koji, znači, nema veze praktički nikakve sa Šeherom prihvati tako taj nadimak Šerac, je li tako? Prihvatio i kad mu vičem, kad ga zovnemo kao Šerac, odazove se rado. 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 Dobro, evo, slušamo dalje, dakle, vaše pjesme. Pjesma se zove Ivica i Niko. A pjevaju kumovi Šerci. Pjevaju kumovi Šerci, ja sam onaj dao sebi za hrabrost, pošto mi je Tirć, moj učitelj matematike, umro, pa sam onda napisao pjesmu za njih dvojicu. Ja mislim da će se svidjeti ovom narodu. Upisao sam i kad su, kako su i šta su. Evo, poslušajmo dakle pjesmu posvećenu prvim pjevačima sa šeherskog područja, Ivici i Niki, dakle Ivici Tirću i Niki, Tirću, Niki Grliću. Niki Grliću, koju izvode kumovi Šerci, odnosno naš današnji gost, Drago Budimir Kuzman. Niko.
sjećanjem sam rođen kraju, kad me ljudi upitaju u kojem sam rođen kraju, ni se stidim, ni se varam, već ponosno odgovaram. Ni se stidim, ni se varam, a već ponosno odgovaram. Pjesma koju vole ljudi, druga pjesma koju vole ljudi, iz mladosti uspomene budi. Stihovi su izašli iz raja, zaljubljena ona srca zbaja. Sjece draga naši zagrlja jako im, nikad nije bilo kraja. Sjece draga, oj sjece draga, naši zagrlja jako im, nikad nije bilo kraja. Od naših jarana, sve su pjesme od naših jarana, na pločama Nike Ivana. Uspomene da se na njih vrate, stara pjesma, svi je dobro znate. Dobro zasvirajte, zapjevajmo, nek nam grla ore, nek nam srca pjesmom progore. Zato pjevaj što god možeš ti, jer bez pjesme i veselja Gost u studiju Radio Postaje Žepče u emisiji Izvorna mi pjesma najmilija, čije sponzor emisije, samo da kažem, Vinarija Povratak, je gospodin Drago Budimir, poznatiji kao Kuzman, član izvorne skupine Kumovi Šerci. Pričamo o glazbi, naravno, glazbi izvornog našeg kraja, pričamo o onome što je bilo nekad, pričamo o onome što je sad i pričamo o onome što će tek uslijediti. No, vratimo se opet malo u prošlost. Sjećate li se malo svojih mladalačkih dana, Šehera, u to doba? Kako je sve to izgledalo, ta atmosfera? Možete da malo prenijeti ovim našim mlađim slušateljima ta nekadašnja prela, kako su izgledala u Šeheru? Šeherska prela su bila možda malo i specifična, odnosno, ja ne znam, ovdje na Žepačkom kraju je malo bilo prela, jer odavde su žene sa fenjerima išle u Šeher na prelo. I sad jedne prilike smo mi, onaj, kad je se to aškovalo, kad je se pričalo, sve od tih žena nosi fenjer i iznad glave ti drži, malo je tu bilo neugodno. Što se tiče samog prela, sve je to bilo na njivi, na nekoj ledini koja je, jel, stara ledina, i kad se pojde kolo igrat i pjevat, najmanje 2 do 3 sata kolo traje.
ledina se pretvori u oranicu i onda kad se vidi da se ne može više igrat, idemo svaku kući. Tako. Evo, čuli smo tri pjesme od Kumova Šeraca, na redu je da čujemo i dvije pjesme od Kuzmana i Spaje, jel tako? Od Kuzmana i Spaje, nažalost, Vinko nas je rano napustio, imali smo dobrog pjevača, zadnjeg pjevača, što je malo i problem u izvornoj pjesmi. A Vinko je to sve nosio, mogao je prvi pjevati, zadnji. Sa Župljanima je snimio dosta lijepih pjesama, pozdravljam pekara Župljana i njegovu suprugu, što sa njim sada pjeva, jel? A s Vinkom sam snimio jedan CD, mislili smo ja snimiti još toga, međutim njega je previše rano odnijelo, tako da ovaj naš CD je prošao međunarodom. Nažalost, moglo bi biti još sigurno dobrih pjesama, ali... Još dosta dobrih pjesama i poslušat ćete dvije pjesme naše, pa tako da... Evo, poslušajmo pjesmu Klijetva, Kuzman i Spaje. Iako te nema, i nekada ja sada, i je zbog problema, i je zbog problema. Iako te nema, ti nekada, a ja sada, ti je zbog problema, ti je zbog problema, ti je zbog problema. U novo otvorenom wine shopu Vinarije Povratak u Sarajevskoj ulici u Žepču, osim žepačkih vina Ksepcijum i vina iz kolekcije Zemlja, možete naći i druge vinske marke. U cilju bolje usluge, kupci će imati mogućnost prilikom kupnje kušati vina u trgovini. Potražite nas na adresi ulica Sarajevska BB Žepče pored Doma kulture od ponedjeljka do petka od 9 do 17 sati i subotom od 9 do 15 sati. Wine Shop Povratak.
ulica Sarajevska, BB Žepče, pored Doma kulture, od ponedjeljka do petka od 9 do 17 sati i subotom od 9 do 15 sati. Čuli smo pjesmu od našeg današnjeg gosta, Drage Budimira Kuzmana iz Paje, pjesma se zove Kletva. Čućemo još jednu pjesmu sa istog CD-a. Kako inače došlo do te suradnje sa Spajom? Pa ja sam kod Spaje popravljao, jel, pošto sa, ja po selima popravljam ove kućanske aparate i te pumpe, voda pokvareno tamo vamo, i došao sam ja kod njega, on imao hidropak, hidrofor za bunar. I ajde sjedi kume tamo vamo gore dole, pošto sam, ja sam kum Šerac, on mene odmah viču kume, to je pravilo broj jedan. Kume, ajde sjedi, popit ćemo jednu, dvije. I kako smo mi kavu pili i onu rakiju, Spaja meni započne pjesmu. Ti nastaviš? Ja i nastavim, i kako smo krenuli, kaže on, kume, sljedeću ja i ti snimamo bez obzira na sve. I šta god ko bude rekao, ima pravo da kaže, ali ćemo ja i ti snimati. Dakle, našli ste se tu i to je bilo... Našli smo se klik, što bi olako tu. Evo onda poslušajmo, dakle, Kuzmana i Spaju pjesmu Dvije kuće. Zašto ova pjesma? Dvije kuće je pjesma koja govori o sadašnjem stanju. Pisana je prije 10 godina. Čak kao da je se htjelo da se poklopi sa ovdašnjim vremenom. Dvije kuće, oba dvije moje, razdvojene stoje. Jedna u Hrvatskoj, jedna u Bosni. Mm-hmm. Znači, pjesma je fina, lagano otpjevana. Pa, nažalost, još uvijek aktualna, jel? Još uvijek aktualna i bit će, ja mislim, dugo još. Što znači, ako poslušate i ako čujete tekst, vidjet ćete da je to stvarnost današnjeg vremena. Inače, za ove CD-ove Kumova Širaca i Kuzmanu i Spaju, vi ste pisali tekstove, uglavnom, jel? Tekstovi su od mene i još tekstova ima. Ko hoće da se snima na način, jel, na koji mi pjevamo, ima i drugi, mogu se prebaciti na druge načine pjevanja, izvorni su, tako da pozivam sve mlade pjevače. Evo, dakle, Kuzman i tekst osiguru. I tekst, Mato Vidović i Tomeš, ona violina, Igor Kontić i Dragan Lovrić Šargija. Sve osigurano, samo zapjevati. Sve osigurano, momci, nemojte se stiditi ni bojati ničega. Mi smo ovdje, evo i radio je tu. Naravno, imate podršku od radio postaje Žepče, apsolutno. Medijska podrška, što je prije nemoguće bilo dobiti, sad vam je to sve pri ruci. Nemojte se stiditi ni bojati ničega. Evo da poslušamo još pjesmu broj 5 od našeg današnjeg gosta, Kuzman i Spaja i pjesma Dvije kuće. Sam jednu sagradio, a u Bosni je drugo ostavio. Gdje sam nekad rastao kao djete na tom mjestu, pa u prežu pete, moja duša bognjištu luta, kućo stara. Napušteni dome, gdje god bio u srcu si mome,
noća dušu mi ne grije. Mili Bože, koda moja nije. Jesam neka rasto kao djete na tom mjestu pa uprežu. Moja duša podnjištu luta, kućo stara. Kućo stara, kućo pokraj puta. Biti kuću svaku dana, da u selu ne uzdiše sama, ali žena pa i djeca neće. Da i mene i tebe usreće. Pa uprežu plete, moja duša podnjištu luta, kućo stara. Kućo stara, kućo pokraj puta. Nastavljamo emisiju, izvorna mi pjesma Najmilija i razgovor s našim današnjim gostom, Dragom Kuzmanom, ja rekuh, bez Budimir više. Kuzman ti je lakše reći, kad samo kažeš Kuzmanom, odmah si rekao i Budimir i Drago. Sve je ređeno kroz Kuzman, jel? Evo ovako, dakle, vi ste malo prije rekli da imate dosta pjesama napisani, dosta ste uglazbili pjesama, već i otpjevali, pa možete li ovako za naše slušatelje zrecitirati neku od tih vaših pjesama koje su vam posebno, recimo, omiljene, a koje možda nisu još uglazbljene ili jesu? Pa dobro, ajde, malo ste me našli tu, onaj, pored dosta tih tekstova, ja ću o jednoj trešnji koja se meni jako svidjela pjesma, a ona glasi ovako: Trešnja zdreli u proljeće rano, kad polje primi boju zelenu. Sjećam se toga, nije davno bilo, na plodove njene i ljepotu njenu. A refren će biti: Pravi su puti gospodnji, ko u njih sumnja neće daleko. Da li to bio ja ili možda drugi neko? Druga strofa: Trešnja stoji, ne lista više, još stari korijen vjetru prkosi. Čačina duša pod njom odmara i moje misli u prošlost nosi. A treći stih će biti: Uvenula je trešnja stara i moga oca sad nema više. Uzalud pčele, tražit će cvijeće, sinovi moji djedove priče. Ja mislim da odlična pjesma. Da se more i uglazbit na sve moguće načine. A priča o jednoj prolaznosti života. Priča o jednoj prolaznosti i trešnji i čače što odmara po trešnjom i unučadi koje više nemaju djeda i ostalo. Evo, super, dakle, čuli ste pjesmu našeg današnjeg gosta Kuzmana, jednu od mnogobrojnih pjesama koje... Koliko imaš zapisanih pjesama? Pa 200, 300, 250, 300. Koje čekaju da se uglazbe. Tu su, sve su tu pjesme, ima pjesama... Kod Mate Vidovića ima pjesama dosta. Mato je, što se tiče pravljenja, kako mi kažemo, kajde. Zovemo kajdu. Da li je to stručan naziv, nisam točan. Mato kad napravi kajdu, znači kad gledate tekst, nije vam pa nako izgleda tamo, vamo, gore, dole. Mato napravi kajdu i započne violinu svirati.
ili ti idu suze, ili se znojiš, ili nešto ti je. Znači, uvijek valja. Mnogo naših gostiju je već spomenulo Matu kao sjajnog glazbenika, čovjeka koji pravi sjajne kajde. Evo, mi smo pokušali Matu dobiti u ovu emisiju. Nadamo se, nećemo odustati, zvaćemo ga. Što se tiče Mate, Mato je uvijek za razgovor. Mato je jedna osoba koja nije medijski eksponirana, ali je društveno prihvatljiva i osoba s kojom se može i raditi, pričati, i dogovarati i razgovarati se. Evo, pozivamo dakle Matu putem naših valova, putem ove emisije Izvor nam je pjesma najmilija, da se odazove i da bude isto tako gost. Evo, sad ćemo malo poslušati i od drugih izvornih pjevača s ovog područja pjesme koje ste vi odabrali. Prvu koju ste odabrali od drugih jeste Izvorni dar, Pero i Mirko, Od bogatog večeri ne traži. Zašto ste ovu pjesmu odabrali? Pisao sam tekst za ovu pjesmu, svidjela mi se, dao sam i drugim pjevačima tu pjesmu na sam prvi klik pjesme, mi se svidjela, nisu to htjeli. Kad sam dao Mati, Mato kaže snimljena će biti. A kad su Pero i Mirko otpjevali, sad je pjevaju i Vidovići i ostale grupe. Znači, postala je jako popularna i prihvaćena kod publike. Jako popularna, prihvaćena kod publike, govori o današnjem vremenu, od bogatog večeri ne traži, što znači da svi znamo šta pjesma sama treba da govori, a tako i govori kroz pjesmu. Evo, oni koji ne znaju, nek poslušaju. Dakle, Od bogatog večeri ne traži, pjesma koju je napisao tekst, dakle, napisao naš današnji gost Kuzman, a pjevaju Pero i Mirko. Samo i ja i ti na istinu
kad se Bogu kreće, niko ništa ponijeti neće. Na istinu kad se Bogu kreće, niko ništa ponijeti neće. Od Boga to petere ne traži, da je davo ne bi Boga bio. Samo znade što je vlada biti u životu ko se napatio. Samo znade što je vlada biti u životu ko se napatio. Gost u studiju radio postaje Žepče je Drago Budimir Kuzman, član izvorne skupine i Kumovi Šerci. Pjevao je također sa Spajom, a evo sada preslušavamo pjesme od drugih izvođača. Inače, gdje si sve nastupao u ovih 10 godina od kako snimaš CD-ove? Što se tiče samih nastupa, naše nastupi nisu bili zbog naših poslova koje smo mi obavljali. Mi ne možemo ostaviti posao koji radimo pa da idemo negdje ko što se bavi Bistri izvor ili šta ja znam. Evo u mene kum Tome, on onaj profesionalno nastupa ili ostale grupe. Pjevali smo po Njemačkoj, Sloveniji, Hrvatskoj, Bosna, nismo bili u Švicarskoj. Jest ima poziv iz Švicarske da se dođe i to pod obavezno u Bazel. Kad ćemo to moći, ne znam. Obećajem da ćemo otići tamo. A puno tih nastupa za nas nije baš jednostavno. Nije jednostavno i mi ne možemo to baš pratiti. Voljni smo se odazvati na sve ove pozive gdje su i humanitarne akcije i pozivi na prikupljanje pomoći za nekakve potrebe. A neke velike nastupa, pa naše nastupe ovih 10 godina možemo na jedno 45 do 50 nastupa, eto, ukupno. Inače, jeste li zadovoljni publikom ovdje na našem području koja prati izvornu glazbu kad nastupate negdje uživo? Kakav je odnos publike prema nastupu Kumova Šereca? Što se tiče same onaj glazbe izvorne skupine Kumova Šereca, su prihvaćeni jako dobro. Ja sam baš neku večer ovdje u Žepču bio zadovoljan žepačkim trećim prelom. Zimsko prelo. Zimsko treće prelo. Kad je bilo oko 1-7 sati na večer, ja kažem Igoru onaj, hajmo kući, šta ćemo ovako, onako, kažemo, neka nas još da popijemo 1-2 rakije, pa vidjet ćemo šta će. U 8 sati je bilo puno koši ipak. Znači, narod je za izvornu, zato kažem. Podržimo izvornu, možemo mi slušati Šabana Šavalića i ostale pjevače, ali izvornu glazbu, što je naš korijen, ne treba se stidjeti nikoga. Svugdje će reći ne valja ovo, ne valja ono, peto, deseto, ovako, pjevajte kako možete pjevati. Nemojte se uopće stiditi ako neko bolje pjeva od vas, to je njegov dar, njegove mogućnosti i ostalo. Što misliš o ovoj našoj emisiji gdje pozivamo goste, poznavatelje, pjevače, svirače iz izvorne glazbe? Pa ja sam prosto iznenađen da nešto postoji na ovom području. To je trebalo i prije uvesti. Vi ste, opet nikad nije kasno. Nikad nije kasno ni za nas, ili tako? Ni za nas, jeste. Nemojte prestati s ovim. Doći ja koliko god treba ne puta. Ima dosta ljudi koje ćete zvat, koje ćete ugostiti. Nama dragi gosti su svi. U mene Karlo Dropulja Cava, moj pjevač. Vi ste nabrojali mnoštvo ovih skupina Ešehera, dok mi sad sve ove pozovemo redom i ostale, da popunćemo, znači, komplet raspored. Samo da vam se ne naljute neki što i ne stignemo zvati. Neće se Šerci ljutiti, ja ću i ovaj puta pozdraviti, znači,
oprostite mi svi koje niste, koje nisam, sve sam nabrojao što se tiče skupina koje nisam mogao uglazbit u ovoj emisiji, ali se tvrdo obećavam da ću u sljedećim emisijama i vaše pjesme sve poslušati ja i ovi ovdje u radiju. Kad bi pravili nekakvu rang listu izvođača drugih, kako bi nas izgledala? Možete li napraviti? Ja kad bi pravio rang listu svih ovih izvornjaka, ja bi Šerca metnuo na prvo mjesto, jer ne mogu nikako ja drugčije što se tiče toga. Normalno, Begić i ostali dole, Žubori da i ne pričamo, kad se sjedne pjevat i pit i ostalo zabavljat, od Žubora otpjevaš najmanje 10 pjesama, to je visoka ljestvica. A svi su mi pjevači dobri, za mene su grupe samo manji i veći glasovne mogućnosti, a što se tiče kategorije, svi smo na zemlji i svi dobro pjevamo. Evo, poslušat ćemo dakle pjesmu od Novog zvuka, pjesmu Pun novčanik, ali prazna duša. Pjesma koju je moj Tomić snimio sa Petrićem davne, jel, dvije i neke godine, 2000 neke. Pjesma koja govori o svemu što muči naše ljude u inozemstvu. Ja kad sam je čuo, to je bila stvarno pjesma za 10 i danas dan je za 10. Da mi je kum Tomić malo ozbiljniji, da se malo ozbilji kad pjeva, kad svira, ova bi se pjesma pjevala na svim mogućnim instancama i radio postajama. Evo, poslušat ćemo da pjesmu Pun novčanik, ali prazna duša od Novog zvuka, Ivice Tomića i Duška Petrića. Pjesme plaća nakon mnogo izgubljenih dana.
pričamo u emisiji Izvorna mi pjesma najmilija, naravno o izvornoj pjesmi našeg kraja. Gost u studiju je, sad ću samo reći, Kuzman. Neću više govoriti Drago Budimir, da ne bi bilo zabune. Jednostavno rečeno. Da ne bi bilo zabune, znači Kuzman je gost u studiju Radio Postaje Žepče. Čuli smo pjesmu Pun novčanik, ali prazna duša. Kakva je tvoja duša? Puna ili prazna? Moja duša puna uvijek. Ja volim s ljudima i sjest i zapjevat i popričat. Tako da kad god uvatim nekakvu prigodu, ali sve u zadnje vrijeme sve manje, pošto su nam mladi otišli preko crte, preko granice, ovaj posao što ja radim je pao sve na nas stare, pa ne znam, 15-20 ljudi, električara je odavde otišlo sve preko granice. U mene sin otišao preko granice, Florija. Tako da, čači je ostalo sve ovo što se radi na ovim područjima, meni, Goranu Šimiću i još pojedinim ovdje, Nike Marinčića, električarima, ali snaćemo se. A duša? Duša uvijek puna. I pozitivna sigurno. Tu, jel meni nisu bitni jesu lopanci ili su cipele. Vunini čorap ili nešto drugo. Znači, samo da se s ljudima sjedi, priča, dogovara i ostalo, da li si ti obučen u neke kravate i ostalo, to me najmanje zanima. Ako si čovjek, bit ćeš čovjek bez obzira kako si se obuku. A ako si se obuku, ne znam kako, izuzetno dobro, a od tebe ljudi okreću glavu, nema od tebe ništa. Dakle, duša puna, za novčanik neću pitati. Novčanik, nijedan čovjek sebi ne može zaraditi novca koliko njemu treba. Znači, to ne postoji način. Ili možda ne može zaraditi koliko supruga može potrošiti. I supruga. Znači, što se tiče toga, nemoj... Ovo sam malo, da se ja ogradim, ovo se nije odnosilo na mene osobno. Znači, ovo sam ja onako općenito rekao. Znači, nemojte letit za materijalnim. Vi znate da vaš čača uro drvenim plugom, vi danas orete traktorom, kupite kukuruz i ostalo za vrlo jeftine novce. Nemojte se opterećavati, znači, financijski. Probajte pričat s ljudima, dogovarat se, ne potpetljavat kuke. To je nešto najzadnje. Nema nas toliko puno u samoj Bosni, a da ne pričamo i dalje, da sami sebi smicalice pravimo. Samo znači pozitivno i bit će sve dobro. Pozitivno je dok si zdrav, ne ideš doktoru, ne imaš gripu, pozdraviš se s ljudima, oni tebe slatko pozdrave, odmah si dobar i svugdje si pristao. Na red je došla pjesma Šerskih odjeka, Curo plava. Šerski odjeci, prestali ste i već, alo? Šerski odjeci nije toliko mlada grupa. Ja mislim da su snimili dva materijala. Fino pjevaju, onaj, nisam im ja pisao pjesmu, oni sami sebi to, kantautor su isto, a fino pjevaju. Meni se svidjela od njih ova pjesma Curo plava, ima dosta lijepih pjesama u oba materijala, ali ja sam se odlučio za ovu. Ja mislim da nisam napravio grešku, ako sam napravio, to je moja volja slobodna, a nek mi oprosti. Evo, poslušajmo dakle pjesmu Curo plava po izboru našeg današnjeg gosta Kuzmana, Šerski odjeci. Postoji na zemlji Varaba.
frankoj valuti. Bili su to Šerski odjeci i pjesma Curo plava po želji našeg današnjeg gosta koji bira pjesme u današnjoj emisiji. Izvor nam je pjesma Najmilija, emisija čiji je sponsor vinarija Povratak. Kuzman ovdje u našem studiju, pričamo o pjesmama, o izvornoj glazbi. Možeš nam malo reći o sviračima na tvojim CD-ovima, ko je pratio te sve osim tvog kuma Ive Ivice, ko još? Pa ovaj sa Spajom, pokojnim kumom, mi je pratio Anto Marjanović. Izuzetan i vrstan violinista, znači o Anti zna čitava Bosna i Hercegovina i dalje i šire, a da ne pričamo puno o njemu, znači čovjek koji što se tiče violine imao malo brsto. I nadamo se da će i Anto biti jednom prigodom gost u ovoj emisiji. Pa ja bi isto imao volju da Anto kaže par riječi o ovome. On onaj je... Naš Mozart, jel? Naš Mozart. Pa slobodno možemo vikat zvat ga Mozart, jer on je onaj stvarno čudo od čovjeka. S tim da ja svog kuma Tomića i Mato Vidovića uopće ne... Podcjenjivam, niti bacam u neki drugi plan. Znači, u istom su planu, u istom su cilju, u istom su mjestu. Normalno, Anto ima svoj način, Tomić ima svoj, Mato ima svoj način. Sve tri načina su za 10. Moje ocjene. Evo, pjevaš, pišeš tekstove, sviraš lišta? Pa, s kumom Tomće može svirat šargiju ko će, ko samo zna, onaj, po perdama malo vuć ruku, I terzanom trzalicom, jer on onaj neće te se proć. Ako je te planirao da nešto od tebe napravi, znači neće te se sigurno proć, a da ne napravi od tebe bilo šta. Ako u tebi ima 5% talenta, a ne 10 i 15. Mm-hmm. Znači dobar je ovako za, ima uho, ima oko, ima sluh. Jel? Ima uho, ima oko, ima sve, samo da se uozbiljimo. Šta znači tu da se uozbiljimo? A ovo da... Ovo da se ozbilji, to je previše olako svaća sve ove stvari, odnosno... On to radi zabavno. Kao da to nije ništa, kao da se djeca igraju neki igrica, kao da je... A stvari su tako dobre i fantastične i u svijetu prolaze na sve načine. Mi smo u Sloveniji pjevali u Kamničkoj Bistrici, gore smo gostovali pa 10 puta i više. Pa Ivicu Tomića nose... Ne nose ga na rukama, ali ono što se tiče pratara, što je bilo okolo nas i ostalog, to je sve bilo zanemarivo kad je se Ivica Tomić pojavio. Znači, gdje si Tome, gdje si ovaj, gdje si prijatelju, gdje si vaki? I Tome kad pojede svirati violinu i u Sloveniji, znači sve okolo, i igra i staro i mlado, i čoravo i sakato, i svi igraju. Znači, tako da, ne smijem ga puno faliti. Ali nafalio si ga. Nafalio sam ga puno po kvarće, sa i on je nafalio svog kuma Gingeta u prošloj emisiji što sam... Dobro. Evo sad kad smo kod hvali i širaca i svog tog kraja, redi da spomenemo i braću Kapulare. Vi ste odabrali pjesmu Selo moje malo. Kapulari su snimili hitova
ba i ne znam, gdje god koji onaj CD snime, ima hit 1-2 sigurno. Selo moje malo je pjesma toliko glasovno donešena. Ja izuzetno volim, poštivam te momke što su tako izvrsni pjevači, Šerci su, i Šera su rodom, od moja su Šerci. Ivica kad pjeva glasovno, ko što je otpjevao ovo Selo moje malo, to je tako izuzetno dobro. Ja ne znam, vi ste imali goste i Bistre izvore i ovi ostale, ali ako ćete slušati pozorno ovu pjesmu Selo moje malo, vidjet ćete da je to i visoki i niski ton i sve u svemu jedna od velikih pjesama. Znači jedna fantastična izvedba. Jedna fantastična izvedba, melodičan pristup pjesmi i ne znam kako to nije, nije u narodu nešto prošla ova pjesma. Normalno imaju hitovi pa se malo to još i zanemariva, ali Selo moje malo je pjesma za 10. Pa poslušaj pjesmu. Sve do kuca ura moja, do krumarin svijeta.
ti selo zbjega odjekuje. Curski prozor odmah se otvara, leti selo zbjega odjekuje. Curski prozor odmah se otvara. To si dalje, to si veće, veće od Pariza. U srcu te nosi sve do na kraj svijeta, sve do kuca ura moja, do kružmari cvjeta. U srcu te nosi sve do na kraj svijeta, sve do kuca ura moja, do kružmari cvjeta. Gost u studiju Radio Postaje Žepčuga, emisija Izvorna mi pjesma najmilija, je bio gospodin Drago Budimir, poznatiji kao Kuzman, koji je pričao o izvornoj glazbi našeg kraja. Drago, hvala ti puno. Hvala vama na pozivu i rado ću se odazvat svim vašim pozivima. Čujemo se ponovno naredne nedjelje u 13 sati, a emisiju Izvorna mi pjesma najmilija također možete slušati u repriznom terminu srijedom od 15.30. Želimo vam ugodan nastavak dana i čujemo se ponovno naredne nedjelje.